Dobar dan, poštovani gledatelji MEC TV-a. U petak, 4. svibnja, obilježen je ovogodišnji dan Elektrostrojarske škole Varaždin. Program je započeo već u 8 sati ujutro natjecanjima učenika u šahu i pikadu te likovnom radionicom za zainteresirane učenike. U 10 sati započela je u velikoj dvorani svečana sjednica za sve zaposlenike i goste. Nakon himne sve nazočne pozdravila je voditeljica programa Lucija Kolarić, koja je najavila školskog ravnatelja Igora Kosa. On je otvorio svečanu sjednicu posebno pozdravivši gospodina Milana Pavlekovića, koji je nazočio sjednici u ime županije i koji se obratio okupljenima prigodnim slovom. Evo, ja bih ovom prilikom prije nego kratko vam prezentiram što smo napravili u tih godinu dana, pozvao gospodina Pavlekovića da nam se ispred županije kratko obrati 2-3 riječi. Dobar dan, evo, poštovani gospodine ravnatelju, dragi profesori, učenici ove cijenje škole, cijenjeni gosti, uzvanici, dame i gospodo. Evo, imam ovdje pripremljeno neke 2 stranice govora, ali bit ću ipak skratit ću neke stvari. Čestavam dan škole u ime Varaždinske županije. Ravnatelj je istaknuo radost zbog dolaska učenika i profesora prijateljske nam škole iz Vukovara, tehničke škole Nikole Tesle, pa je njih i njihovog ravnatelja gospodina Đorđu Lukića posebno pozdravio. Ravnatelj Kos prigodnom je prezentacijom podsjetio na najznačajnije događaje u ovoj školskoj godini. Govorio je o nastavi, europskim projektima u koje je bila uključena škola, najavio što nas još čeka do kraja školske godine, a središnji dio bio je rezerviran za uspjehe naših učenika na natjecanjima na županijskoj, državnoj i međunarodnoj razini. Ravnatelj je najuspješnijima podijelio prigodna priznanja i nagrade ističući ponos zbog postignutih rezultata kojima su učenici dokazali svoj rad i sposobnosti, ali i promovirali školu. Svečana sjednica završila je nastupom tamburaškog školskog sastava. Program obilježavanja dana škole nastavljen je svečanim podizanjem zelene zastave kojim je škola potvrdila i obnovila status eko škole. Uslijedili su sportski susreti u dvorani Graberje. U nogometnoj utakmici između učeničkih ekipa Vukovara i Varaždinskog Meca pobijedili su gosti, dok su profesori nogometaši pobijedili vukovarske profesore. Odbojkaška ženska ekipa iz Varaždina također je zabilježila pobjedu. U dvorani Graberje ravnatelj Igor Kos podijelio je priznanja i nagrade najboljim učenicima iz pojedinih razreda. Dan škole završen je druženjem s prijateljima iz Vukovara. Hvala vam na gledanju programa MEC TV-a. Gledajte nas dalje. Doviđenja.